Izborit ćemo se da hrvatski Srijem bude dostojan života, da se u njemu može prosperirati, zato što smo ovdje rođeni i naša djeca ovdje žive. Mora se početi voditi računa o zapošljavanju, boljem standardu. Nažalost, vi u Iloku znate tko je za to odgovora. Oni koji su napravili zlo sigurno odlaze 4. prosinca, kazao je predsjednik HDSSB-a Vladimir Šišljagić okupljenima na skupu u Iloku. Da li netko od vas i uopće ovdje u Iloku želi da i dalje ovako gospodarstvo funkcionira, gdje svakodnevno ljudi sa radnog mjesta odlaze na biro? Gdje svakodnevno mladi odlaze iz ovog dijela Hrvatske, ne u Zagreb, nego van tražeći posao? Zar neko i dalje želi da radi, a da ne prima plaću? Pred nama je odsudna bitka za Slavoniju, Baranju i Srijem, zato što ovaj dio Hrvatske je za vrijeme rata je obranjen oružjem. Vi ste prošli u Iloku i svoju Golgotu tijekom tih ratnih godina, ali sada nam dolaze izbori koji moraju konačno, na kojim izborima moramo konačno pokazati što mi želimo, što hoćemo i da više ovo ne možemo trpiti. Pa dosta je toga, gospodo, više. Dosta je krađe ovih ljudi ovdje. I ovdje u Srijemu, i kod nas u Slavoniji, i u cijeloj Hrvatskoj. Njih je dosta i njih treba smjestiti jedanput zauvijek u ropotarnicu povijesti. U raspjevanoj povorci, zaustavljajući se od kuće do kuće, vodstvo HDSSB-a razgovaralo je o svom programu i problemima slavonskog čovjeka u mjestima Đakovštine. Točnije, Semeljcima, Kešincima, Koritni, a potom i Šodolovcima, Koprivni, Palači i Silašu. Imam recimo sina branitelja koji si je napravio svinjac da bi se samo zaposlio i ostavio svoj fakultet i išao u rat. I sad je svinjac prazan. Uvažaju, naše ništa ne treba i gdje smo mi? Kuda sad ide? Gdje da ide sad zaradi dinar? Kad je došlo do 45 godina. Kakva je to država? Za kakvu je se država borio? Da su oni polapali svoje džepove, napunili, a vi narode kako vam je? Male plaće, velika nezaposlenost, skupa hrana. Nizak standard jednom riječi. Baš tako. Preživljavamo, mogu vam reći. I to je sve? I to je sve. Penzija mala. Mirovina je mala, dvoje djece školujemo i šta da vam kažem. Dok stignu režije i to sve što se mora platiti, ništa ne ostane, preživljavamo jednostavno. To tako traje već godinama. Da, da. Ćete li izići na izbore? Hoćemo. Zbog čega? Pa da nam bude bolje. A trenutno ovo što radi ova vlast i ovo sve ostalo, to je sve bacanje prašine u oči, to je ništa. Bez obzira da li pričao što Milanović, Kosorica ili bilo tko drugi. Ćete li izići na izbore? Naravno. Čega? Baš zbog toga, da bi dao svoj glas za druga čista. Ja sam do sad radio zemlju, sad sam napustio, ne ide više. Nemaš kom prase poraditi, katastrofa. Tak se ne radi, tako to ne ide. Mi moramo biti složni, moramo boriti se za našu Slavoniju, jel tako? Što treba učiniti da se to promijeni? Treba učiniti ovako, treba je doći pravi ljudi na pravo mjesto. I onda smo mi uz nja svi. I da radimo pošteno, da radimo, mi smo svi za raditi. Dok neki samo pričaju, mi za boljitak Slavonije i kvalitetniji život njezinih ljudi radimo već godinama, poručio je Krešimir Bubalo razgovarajući s građanima na Osječkoj gornjogradskoj tržnici. A program HDSSB-a promoviran je i u mjesnom odboru Tenja te u Belom Manastiru.